Ti su ljudi '91. godine odvedeni u selo Dragane Jeckov, Negoslavce, do dana današnjeg nije pronađena niti koščica njihova. Poštovani kolega Mlinarić, izvolite. Hvala lijepo predsjedavajući. Ja se isto moram osvrnuti na prošlotjednu raspravu kolegice Dragane Jeckov, koja je ovdje licimjerno donijela jedan papir A4 formata koji je kao nađen u Vinkovcima i privedena su četvorica 14-godišnjaka, znači djeca. I ona je to donijela ovdje i srceparajući govor održala poput svog mentora Milorada Pupovca. Da je citiram: treba se ograditi od mrzitelja i ovakvih poruka i njihovih namjera, jer su one opasne i pogubne za uređeno i civilizirano društvo i da je važno reći ne takvim porukama, ne mržnji. I ona je došla i još poderala ovaj papir, onako performans kako radi Milorad Pupovac u Vukovaru 17.11. Sve bi to bilo lijepo i krasno, ali gospođu Jeckov nisam vidio za govornicu, na primjer, 2.6.2021. godine u Borovu naselju pretučen 13-godišnjak. Istukao ga je 30-godišnjak iz Borova sela, pripadnik njihove navijačke skupine Grobari. Znači, čovjek od 30 godina istukao dijete od 13 godina. Znate zašto? Mali zlikovac, mali ustaša imao je maskicu sa kockicama u svojoj državi. U svojoj državi. Nisam vidio Draganu Jeckov da je došla za govornicu i rekla kako je to moguće da čovjek od 30 godina je istuče dijete od 13 godina. Jel znamo šta je taj dobio? Koju kaznu dobio? Ne znam. Privela ga je policija. Ne znamo ni kaznu. Nismo čuli od Dragane Jeckov. Sad ću vam još jednu stvar reći. Prije 20 dana priveden je hrvatski državljanik zbog govora mržnje dolje u Slavoniji. Pisao je na Facebook, na nacionalnoj osnovi, prijeteće poruke, privela ga policija. I znate odakle je taj čovjek? Pa iz Negoslavaca. Sumještanin Dragane Jeckov. Je li je rekla prošlu srijedu za njega, je li je pročitala njegove poruke govora mržnje, je li je rekla i osudila to? Pa naravno da nije. Pa naravno da nije. Nego oni da bi prikrili svoje takve stvari, dođe ovdje i jedan papirić što su četvorica djece od 14 godina napravila, ona dođe i nabija kompleks Hrvatima. Ja ću vam sad, kolegice i kolege, pročitati jedno par imena, jer nemam vremena da bi čitao sve. Stjepan Bestrcan, Ivan Senčić Caj, Mladen Čupić Haš, pripadnik HOS-a, Jadranko Anić Antić, čakovički policajac Ivan Oreški, sva tri brata Došena, Tadija, Martin i Ivan, Boris Rapčak i Ante Korač. To su samo neka od imena, a ja sam se i isprintao njihove slike da u sabornici se vide. Ti su ljudi 91. godine odvedeni u selo Dragane Jeckov, Negoslavce, do dana današnjeg nije pronađena niti koščica njihova. Pa gospođo Dragana, već kad volite mahat papirima, ja sam mislio da će danas biti u sabornici, ja bi vam dao sve ove slike isprintane, to je samo jedan mali dio, nažalost, jedan mali dio branitelja koji su 91. godine odvedeni u vaše selo, u Negoslavce, pa pitajte svoje sumještane gdje su oni. Gdje su oni, 32 godine šutite. I onda glumite neku zagovarateljicu prava na mržnju, na govor mržnje, da vi to štitite i ovo. Pa recite gdje su ovi ljudi. Pa pronalazimo ih svake dvije godine po smetlištima u Boboti, po smetlištima u Petrovcima ili kad im kosti izvire u njivama kod Negoslavaca ili negdje. Jer nećete ni reći gdje su.
nećete ni reći gdje su. I onda ste vi zaštitnica govora mržnje. Pa prvo počistite u svom selu, u Borovu selu, u Trpinji, u Bršadinu, pa onda izađite za govornicu i pametujte. U stvari, niste trebali to vi počistiti. To je trebala počistiti hrvatska policija, hrvatske službe koje su zadužene davnih dana su trebali počistiti, ali zahvaljujući i koaliciji, bojim se da ćemo se još načekat da to službe i odrade. Hvala lijepo. Poštovana kolegica Mrak-Taritaš u ime Kluba zastupnika Centra i GLAS-a. Izvolite. Hvala lijepo poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovane kolegice i kolege. Ja ću se osvrnuti na nešto što je bila prošli tjedan tema, nešto što i u ovoj saboru, a i nije baš, nisam imala priliku čuti da se neko referirao, mislim da se trebamo referirati. Katolička crkva u Hrvatskoj, kao što svi dobro znamo, uživa privilegije kao malo gdje u svijetu. Znamo i sve o tome koliko i snažno je utjecala na društvene i političke prilike u našoj zemlji. Zahvaljujući tom utjecaju imali smo referendum o definiciji braka te Ustav upisali diskriminatornu i sramotnu famoznu rečenicu o braku kao zajednici žene i muškarca. Zahvaljujući tom utjecaju danas ponovo moramo braniti žensko pravo na osobnu i tjelesnu autonomiju i rastjerivati molitelje za čedno odijevanje s gradskih trgova i one koji maltretiraju žene ispred bolnica. A opravdanje za svaku od tih organiziranih akcija bilo je i ostaje uvijek isto. Zaštita obitelji, a prije svega djece. Dakle, da ponovimo, Katolička crkva u Hrvatskoj posebno je zainteresirana za zaštitu obitelji i djece. Prošli tjedan je Đakovačko-osječki nadbiskup Hranić održao konferenciju za medije na kojoj je jasno pokazao kako ta zaštita izgleda u praksi. Naime, nadbiskup je 14 mjeseci dozvoljavao svećeniku kojeg je više djece optužilo za gnjusno zlostavljanje da i dalje nastavi neometano obavljati svoju svećeničku funkciju, uključujući naravno i svakodnevno kontaktiranje s djecom. I ne samo to, branio ga je s oltara i optuživao župljanje za klevetanje. Tek nakon što mu se zaprijetilo da će njega prijaviti policiji i Vatikanu, je o slučaju obavijestio državno odvjetništvo. I gle čuda, državno odvjetništvo podignulo je optužnicu, a sud potvrdio. Što naravno znači da je postojala opravdana sumnja da je svećenik počinio nedjela za koja su ga optužili roditelji i djeca. I moram priznati da sad otvoreno pitam nadbiskupa Hranića, a i njegove poslodavce, je li je to zaštita djece koji su toliko predani ili djecu štite samo dok im se dobrobit ne nađe na putu njihovim interesima ili još gore. Koriste li djecu i njihova prava samo kao paravan za ostvarivanje nekih drugih interesa koji imaju veze sa svim osim ne sa zaštitom djece. Kolege, imam pitanje i za vas u saboru. Bili bi mi htjeli otkriti, prije svega oni koji su prošli tjedan ovdje grmili o zaštiti djece od rodne ideologije u crtanim filmovima na HTV-u, mislili se oglasiti i o zataškavanju pedofilije u Katoličkoj crkvi. Smatraju li da li je to nešto od čega djecu treba zaštititi? Moram priznati, voljela bih čuti od predsjednika Hrvatskog sabora koji je s predstavnicima Hrvatske biskupske konferencije sastao samo nekoliko dana nakon nadbiskupove konferencije za medije. Je li ga je na sastanku zanimalo što se ima reći o zataškavanju pedofilije u vlastitim redovima? Budite bez brige. Ova pitanja su samo retorička. Znam da niste ništa od toga napravili, znam i da ništa ne namjeravate napraviti. A sad, bez ironije, Katolička crkva, njena hijerarhija i unutarnje ustrojstvo izvan su našeg dometa. Ali zataškavanje pedofilije nije i ne može biti crkvenim dostojanstvenicima na prosudbu. Uostalom, prilično sam uvjerena da je tako nešto kazneno djelo. Ono što također nije izvan našeg dosjeka je ograničavanje utjecaja i moći koju Katolička crkva ima u našem društvu. I tu se moram referirati na one slavne Vatikanske ugovore.
Moja stranka GLAS 2018. godine je bila prva stranka koja je ikad u Saboru pokrenula pitanje njihove revizije. I s ovog mjesta moram reći da zaista trebamo pokrenuti pitanje njihove revizije jer su se sigurno stekli uvjeti za reviziju Vatikanskih ugovora. 25 godina Katolička crkva u Hrvatskoj uživa privilegije koje su bez presedana. Upliće se u obrazovni sustav, u zdravstveni sustav, pa čak i u sam Ustav. Mislim da je krajnje vrijeme da te ugovore svedemo na razumnu mjeru i da Katolička crkva dobije mjesto kakvo treba imati kao vjerska zajednica koja je pred zakonom i Ustavom jednaka svim ostalim vjerskim zajednicama i čiji vjernici imaju punu slobodu vjeroispovijesti. Ni manje, ni više od toga. Hvala. Imamo tri povrede Poslovnika. Prvi na redu kolega Mlinarić, izvolite. Hvala lijepo. 238. Pa ne mogu ostati šutit na ovo da gospođa Anka Mrak-Taritaš, 238 je, da pljuje po Katoličkoj crkvi, instituciji koja je stara preko 2000 godina. Gospođo Anka, odite u crkvu Svetog Antuna na Svetom Duhu, odite malo po crkvama i gledajte kako dijele hranu siromaštima, kako vode brigu o bolesnima, kako vode brigu o djeci. Nemojte izvlačiti jedan slučaj koji nije na sudu niti presuđen i pljuvati po Katoličkoj crkvi koja radi samo dobro u Republici Hrvatskoj. Hvala. Kolega Mlinarić, znadete i sami da je povrijeđen Poslovnik, ovo je bila replika, dobivate opomenu. Kolega Miletić, izvolite. Članak 238. Uvijek mi je zanimljivo čuti one u kojima čuči mali diktator, kao u kolegici Mrak-Taritaš, koja necijepljenima nije htjela dat da idu u trgovinu po kruh, a sad ovdje difamira Katoličku crkvu. Zanimljivo je da najviše pedofila ima među trenerima, među učiteljima, među profesorima, a onda, nažalost, ima dakle i među različitim duhovnim pastorima, svećenicima itd. S gnušanjem odbacujemo tu gnjusnu pedofiliju, ali isto tako s gnušanjem odbacujemo licemjerstvo pojedine. Kolega Miletić, isto kao i kod kolege Mlinarića, moram vam dati opomenu. Kolega Kujundžić, izvolite. Hvala predsjedavajući, poštovan. Povrijeđen članak 238. U velikoj mjeri sa raspravama što se tiču stručnog dijela se slažem sa kolegicom Ankom Mrak-Taritaš, međutim ovdje moram dakle reagirati. Hoćemo li mi reagirati prema pedofiliji? Mislim da svak normalan to definitivno s gnušanjem odbacuje. Međutim, volio bih da kolegica Anka je stala u zaštitu djece iz Zambije, volio bih da kolegica Anka progovori o zaštiti nerođene djece, dakle volio bih dakle da kolegica Anka općenito ima načelan i isti stav i kad je riječ o novinarima. Što se tiče Vatikanskih ugovora i revizije istih, ne smijemo zaboraviti činjenicu, dakle, do ni davanja crkvenog zemljišta samoj državi, ako ćemo ići u jedan oblik takve revizije, onda to nije definitivno paušalna ocjena s ove govornice da ih treba. Kolega Kujundžić, ispričavam se. Pa svak može govoriti koliko hoće. Dobivate dvije opomene. Kolega Bartulica, izvolite. Isto ću se pozvati na članak 238. Dakle, ovdje se, rekao bi, vrlo nekorektno i selektivno izdvajaju neke stvari. Kad se govori o moći Katoličke crkve, interesantno kako se može nju, kad se god želi, šamarati, pa ponekad i u javnom prostoru, na vrlo vulgaran način i nikom ništa. Imamo puno moćnijih skupina od Katoličke crkve u Hrvatskoj. Ako se govori o Vatikanskim ugovorima, zašto se nikad ne spominje oduzete imovine koje je komunistička vlast oduzela? Dakle, to kolega se stvarno prešućuje, a veliki izvor novaca koje idu u crkvi. Kolega Bartulica, ja vas molim da se, razumijem vas što govorite, ali držite se vremena. Nemojte se ljutiti, moramo u 30 sekundi reći što imamo. Dobivate opomenu. Kolega Miletić, izvolite. Članak 238. Istine radi, hrvatska javnost mora znati. Dakle, Katolička crkva je vratila atraktivna zemljišta državi i procijenjena određena vrijednost toga i to je dio od onih razloga radi kojih se financira iz proračuna. Ja osobno sam definitivno da razmislim u budućnosti na koji način i treba dalje se financirati. Ali nevjerojatno da oni u kojima čuče diktatori, koji su nam otimali tu zemlju Katoličkoj crkvi, koji djeci, koji necijepljenima ne daju da idu po kruh, to su zagovarali, sad se ovdje prave veliki Hvala liberali. Vam. Mukica. Isto tako je bila replika, pa dobivate ponovo opomenu.